E da, dobar vam dan, nešto sam se zapisao, još nisam navikao na na ovu glazbenu špicu. Dakle, Tuđmanova ostavština, što je ostalo ili gdje smo danas s političkim projektom Franje Tuđmana? Jučer je bilo 18 godina kako je umro, postali smo punoljetni bez Tuđmana, s čime idemo u tu punoljetnost i bi li Tuđman danas bio zadovoljan ovime što bi mogao vidjeti u Hrvatskoj kad bi bio živ. Drago mi je što mogu pored sebe pozdraviti jednog mladog obiteljskog čovjeka, mladog oca, stručnjaka za odnose s javnošću, ali eto i tehničkog tajnika osječkog HSS-a odnedavno, Filipa Kuštru. Filipe, dobrodošli. Hvala. Zgodno je imati pored sebe čovjeka koji kao politički osvještena osoba nije proživljavao vremena s Franjom Tuđmanom. Tada ste bili dijete. A na telefonu ćemo imati trojicu koji to jesu. Dakle, proživljavali su politički vremena s Tuđmanom i imat će nam što reći i iz osobnih iskustava i iz svojih nekih promišljanja, iz životnog iskustva i tako dalje. Prvo, što vama znači kad vidite na u javnim medijima da se, jučer je to bila prva vijest, eto da se obilježava 18 godina od Tuđmanove smrti, da je cijeli politički vrh Republike Hrvatske praktički ovaj koji je na vlasti, dakle u poziciji skupa s gradonačelnikom Zagreba Milanom Madićem bio na grobu doktora Franje Tuđmana, tamo su otprilike izjavljivali uglavnom ono dobro po čemu ćemo ga pamtiti. Ono manje dobro možda nije bio trenutak isticati na samu 18. godišnjicu smrti, ali danas možemo otvoreno razgovarati i o dobrom i o tom manje dobrom. Kako vi dakle? Gledaš na to vrijeme jednostavno prije svega kao građanin, kao dijete koje sam bio tada kada se to sve događalo, proživljavalo. Teško je zapravo sjetiti se tih trenutaka. Prvo se sjetiš rata. Sjetiš se onih ružnih trenutaka, ali sjetiš se i onoga za što je prvenstveno dr. Franjo Tuđman bio najzaslužniji, barem sam ja tako bio i odgajan i proživljavao to, a to je stvaranje Hrvatske države, to jest ujedinjavanje. To je ono čega danas nemamo. Znači, kako ujedinjavanje? Ujedinjavanje, da bi uopće stvorili Hrvatsku državu, morali smo ujediniti lijeve i desne, i katolike i pravoslavce, i židove, i sve moguće religije, sve nacije. Naravno, jačati našu međunarodnu politiku, a danas kada gledamo sve što nam se događa, pitamo se imamo li mi uopće međunarodnu politiku. I ove napade na Tuđmana koje isto doživljavamo, možemo tumačiti netko bolje, netko lošije, ali opravdano se pitam kojeg mi to heroja hrvatske povijesti nismo obezvrijedili na nekakav određen način. Spomenut ću se tu namjerno naših, po meni, najvećih velikana kroz hrvatsku povijest. Ante Starčević, Stjepan Radić, Franjo Tuđman, naravno. Svaka stranka ima svog heroja. HDZ ima Franju Tuđmana, HSS ima Stjepana Radića, Antu Starčevića ima HSS. Ali on nije njihov, on nije stranački. To su heroji koji su od svih nas koji živimo i koji želimo živjeti i ostati u Hrvatskoj. Ovo na kraju što ste rekli, moram se nadovezati na to, bi li danas Tuđman bio zadovoljan ili sretan, ili kako ste već rekli, s ovim danas što vidimo i što gledamo, zasigurno ne bi. Jer tko bi bio sretan dok mu tisuće i tisuće građana odlazi iz države? I zapravo i ona ideja što možemo čitati o citatima, slušati govore na YouTube-u od doktora Franje Tuđmana, definitivno nisu išli u tom smjeru da danas mladi masovno napuštaju Hrvatsku državu. Jeste li vi razmišljali o odlasku? Imate dobre poslovne veze u inozemstvu, obilazili ste i razne stručne tribine u inozemstvu, odlično govorite engleski jezik, praktički ne biste imali velikih prepreka da odete. Ali eto, tu ste osnovali obitelj, imate malo dijete. Ostali ste tu ipak? Ostao sam, da. Dokle? Baš iz nekog protesta, iz nekog inata, da još uvijek pokušamo napraviti nekakvu promjenu, da pokušam probuditi svoje prijatelje, poznanike, kolege i sve druge
da se uključe i u politiku, da se uključe općenito u aktivnosti u civilnom sektoru i da pokušaju nešto napraviti. Jer ako budemo svi slijegali ramenima i odlazili, onda nam neće biti bolje. Mogu reći otvoreno da nije gotovo prošlo u zadnjih 5 godina tjedna da nisam razmišljao o odlasku van. Otišlo mi je doslovce polovica obitelji, polovica prijatelja s kojima sam odrastao u Osijeku. Evo, ako netko možda danas gleda, htio bih i pozdraviti te sve svoje prijatelje. Ali doista je uistinu teško i emotivno govoriti o tome, jer nije lako ostati u Hrvatskoj državi koja zapravo samo na papiru pokušava prezentirati sve svoje vrijednosti. I naravno da nije lako danas i slušati ovo o doktoru Franji Tuđmanu, kada neki koji ga danas najviše hvale upravo ne žive po onim načelima koje je on zagovarao i govorio i tako dalje. Da, a zašto samo na papiru? Pa nije valjda samo na papiru? Pa imamo nešto za pokazati i imamo, naravno, apsolutno. Ako ništa drugo, makar smo formu zadovoljili. Članice smo Ujedinjenih naroda, Evropske unije, NATO pakta. Da, to je ono kako se zovemo. A sad, koliko smo mi utjecaj na članica tih zajednica, udruga i tako dalje, to je druga stvar. Mi smo nominalno samostalna, neovisna, demokratska, tako slobodna je Republika Hrvatska. Dakle, sve smo mi nominalno, puno smo mi nominalno toga. E sad, koliko smo stvarno, to je pitanje na koje želim dobiti nekakav odgovor u emisiji, pa da ocijenimo gdje smo u stvari, daleko ili blizu ovome što smo nominalno. Ja se slažem s vama, ali i odluke koje danas donosi premijer, danas donosi predsjednica Republike Hrvatske, vratimo se i u ono doba rata, nisu odluke koje je donosio samo jedan čovjek. On u načelu je bio taj jedan, ali gdje su oni svi drugi koji su bili iz doktora Franje Tuđmana? I danas i pozitivne, ja kažem za pozitivne, naravno, najodgovornija osoba za stvaranje Republike Hrvatske je doktor Franjo Tuđman i hrvatski branitelji. I svi oni, znači, koji su sudjelovali u obrani Hrvatske, kroz medije, kroz obavljanje svojih poslova. Da, to smo skoro svi. Da nije bilo vatrogasaca, točno, i električara koji su obavljali svoj posao, ne bi imali ni struje, ni krovova nad glavom. Vjerojatno u vrijeme rata, da nije bilo proizvodnje od seljaka do tvornice, ne bismo imali šta jesti i piti. Ne mi, nego branitelji. Tako da nismo mogli svi uzeti pušku, nego su neki morali raditi neke druge poslove, biti logistika tim braniteljima. Ali od toga svega u konačnici mi smo dobili nešto pozitivno. Tako. Neki su se obogatili, neki nisu, neki su propali, neki su stekli novac koji definitivno ne bi mogli steći za 300 godina. Imamo i taj problem u Francuskoj, ista, znači priča. Francuska je svojih 200 bogatih obitelji gradila 300 godina. Mi smo ipak to nešto brže uspjeli izgraditi. Ali čija je to odgovornost? Ne može biti odgovornost samo jednoga čovjeka i da, ne smijemo to dopustiti. I tih naših, ne znam koliko, bogatih obitelji nije izraslo na razvoju industrije, nego obično na uništavanju industrije. Jer su rasprodali vrijednosti koje su jednostavno i jeftino dobili ili za džabe. I tako su se obogatili, dok su u drugim zemljama u kojima su se nekim prirodnim putem bogatili razvijajući društvo. Kod nas su uglavnom to društvo gazili da bi se obogatili. Ali govorim o nekakvom pravilu, iako ima i svijetlih primjera, dakako. Imamo li Karina Hromina Šturma na telefonu? Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan. Karino, vi ste Franju Tuđmana upoznali još, koliko ste mi rekli, 64. nakon njegova povratka iz Beograda, kada je u Zagrebu preuzeo funkciju ravnatelja ili direktora povijesnog, kako se zove, radničkog pokreta, muzeja radničkog pokreta. Da, da. Kakav je bio to susret, kakav vam je onda izgledao mladi Franjo Tuđman i kako ste gradili sliku o njemu kasnije s godinama, posebno otkad je pobjedio na prvim demokratskim izborima i postao predsjednik?
Pa evo, danas, to jest jučer, praktički 10. prosinca 1999. Prošlo 18 godina i obilježavamo 18. obljetnicu smrti našeg prvog hrvatskog predsjednika, dr. Franje Tuđmana. Ja sam imao to zadovoljstvo da prvog budućeg predsjednika, dr. Franju Tuđmana, upoznam još 1962. godine, kada je on postavljen za direktora Instituta radničkog pokreta u Zagrebu u Amruševoj ulici. Njegovo djelo i rad dobro sam poznavao jer sam se družio sa njegovim najboljim prijateljem iz djetinjstva iz Zagorja, poznatim novinarom i urednikom Vjesnika, gospodin Vlado Stopar, s kojim je predsjednik Tuđman radio i prošao cijeli drugi svjetski rat. Zajedno su bili u Partizanima, a tamo su izdavali partizanske novine Vjesnik. Nakon rata predsjednik Tuđman je otišao u Beograd, a Vlado Stopar je ostao raditi kao urednik u Vjesniku. Drugi moj prijatelj bio je profesor dr. Svetozar Livoda, dugogodišnji bliski suradnik predsjednika Tuđmana u institutu, a poslije je radio na Filozofskom fakultetu kao profesor. U to vrijeme je bio zamjenik direktora Instituta radničkog pokreta gdje je Tuđman došao iz Beograda. Profesor Livoda je bio također vrlo zanimljiva ličnost jer je kao 15-godišnjak za vrijeme Drugog svjetskog rata od početka rata bio kurir u štabu predsjednika Tita, ondašnje Jugoslavije, i poslije poznat i kao socijalni demograf, filozof, historičar, aktivni učesnik Drugog svjetskog rata i suradnik mnogih međunarodnih ustanova. Jedan dan 1962. došao sam kod profesora Livade u njegov ured na kavu, jer smo znali se povremeno nalaziti i kao i obično raspravljali smo razne teme. Ja sam imao informaciju da predsjednik Tuđman je došao, budući predsjednik Tuđman u ono vrijeme, znači nije bio onda predsjednik, jer došao u Zagreb, i za vrijeme našeg razgovora u sobu je ušao predsjednik. Profesor Livada me odmah predstavio i rekao da sam ja sin profesora Tome Hromina, koji je predavao matematiku na Moskovskoj univerzi i u stalinističkim čistkama završio u logoru. Nakon što smo se upoznali, predsjednik Tuđman mi je odmah rekao da poznamo oca i našu povijest i kako smo završili u logoru, i to je bio moj prvi srdačan susret sa doktorom Tuđmanom, budućim predsjednikom. Mnogo godina poslije, kao diplomat, ja sam po nalogu predsjednika Tuđmana uspostavljao diplomatske odnose sa Sovjetskim savezom, jer smo se mi kao Jugoslavija i onda i Hrvatska ranije raspali nego SSR, zatim sa Ruskom federacijom i svih 12 država Republike Hrvatske, Republike bivšeg SSR-a, i radio na priznavanju Republike Hrvatske sa svim tim zemljama i na otvaranju dva veleposlanstva u Moskvi i u Almati. Karino, ja ne bih ovo znao ovako tečno ni pročitati, a kamoli reći, ali dajte mi molim vas malo ova bliža vremena, povijest, recimo da smo sad zadovoljili ove povijesne podatke, kakav je dojam Franjo Tuđman ostavio na vas tih 60. godina i kakav ste dojam o njemu imali kada vas je angažirao kao prvi hrvatski predsjednik da tamo otvarate hrvatske urede preteče hrvatskih veleposlanstava u zemljama bivšeg Sovjetskog saveza? Pa predsjednik Tuđman, moram reći da je bio u duši, je bio pravi nacionalista i patriota koji je volio Hrvatsku i imao je viziju suverene Hrvatske. I to mu je bio životni san na kraju koji se i ostvario. Koliko se sjećam, u ono doba vrlo veliku pomoć je imala i pružila naša dijaspora, financijski naravno, jer bez financijske pomoći oni ne bi mogli se ostvariti tu organizaciju, jer je bilo negdje osnovano preko 1000 podružnica, znači HDZ-a, Hrvatske demokratske zajednice, i to je financirala dijaspora. Na bazi takvog temelja, znači te organizacije, formirala se znači vrlo velika jezgra koja je radila na suverenitetu, stvaranju suvereniteta Republike Hrvatske. Sjećate se da su tada na predizbornim skupovima te 90. u proljeće, na predizbornim skupovima HDZ-a govorili da ako im narod da povjerenje, da će HDZ osigurati 100 milijardi dolara ulaganja u hrvatsku državu iz hrvatske dijaspore. Danas, kad podvučemo crtu, profesor Ljubo Jurčić prije nekoliko godina u jednoj od mojih emisija je rekao da smo mi kao društvo potrošili
ili kako bi se to onako po starinski reklo pročerdali, oko 150 milijardi dolara, a ovih 100 milijardi dolara nekakav dio je stigao, ali nikako toliko. Neki manji dio je došao, ali smo to pročerdali skupa sa ovim ostalim. Evo, kažem, rekao je profesor, do 150 milijardi dolara. Otkud ta diskrepancija, ta razlika između obećanoga i učinjenoga i kako danas na to gledate, u svjetlu ostvarenja Tuđmanovog projekta? Pa ja se potpuno slažem sa takvim konstatacijama, jer parola je bila u ono vrijeme, pa i predsjednika Tuđmana, znači hrvatski novčanik u hrvatskom džepu. Upravo to je bio, financije su bili glavni razlog zašto smo se mi raspali i rastali od Jugoslavije, jer se je 70% budžeta Jugoslavije punile su dvije republike, a to je bila Hrvatska i Slovenija. I radi tih financijskih odnosa smo se mi rastali. Međutim, nakon što smo napravili suverenu državu, ali ja bih rekao sad nešto i o suverenitetu, mi još uvijek imamo ograničeni suverenitet. Zbog čega? Zato što i nakon 27 godina mi još uvijek nemamo potpuni suverenitet, nego ograničen, a to jest mi imamo problema sa našim susjedima blizu, a to su Srbija, koja i nemamo završene granice, znači ne ostvarujemo svoj suverenitet na Dunavskoj Adi, to je broj jedan. Broj dva, to jest tamo je strana vojska, znači srpska vojska je na našem teritoriju. Broj dva je Sveta Gera, također je slovenska vojska na Svetoj Geri. Broj tri, to je Prevlaka, na koje također je nejasan raspored tamo odnosa i sa Crnom Gorom, i to bi trebalo, te stvari bi trebalo znači riješiti. I broj četiri je tu Savudrijska vala, s kojom sa Slovenijom imamo neriješenih problema, znači na razgraničenju granice i moru. Znači mi nakon 27 godina od onog suvereniteta koji smo rekli, a zna se da je Badinterova komisija i tako dalje rekla da je nakon raspada Jugoslavije 1990. godine sa 31.12. granice koje jesu bile zatečene da su granice republika. Ali međutim, mi još uvijek nakon 27 godina nismo ostvarili svoj puni suverenitet, nego imamo ograničeni suverenitet. S obzirom na kratkoću vremena neću puno elaborirati oko toga. Da, puno je važnije ovaj, nabacio ove teme. Karino, puno je važnije ovaj financijski i ekonomski suverenitet. Ovaj financijski dio, sad idemo preći na ovaj financijski dio. Ali imamo dio. Još dvije minute za razgovor, imam još dva. Evo, ja ću kratko onda. To je prvo pretvorba i privatizacija. To je apsolutno pljačka hrvatskog naroda. Ovdje se dogodila znači pretvorba i privatizacija, oni su podržavili društvenu imovinu, jer sva imovina društvena je pripadala narodu. Znači 98% ukupne imovine Republike Hrvatske je pripadalo narodu, a oni su to podržavili i onda su do današnjeg dana sve rasprodali. Pa smatralo znači, se država je narodna, pa onda... Država je narodna, pa onda je svejedno, mora imati vlasništvo nekog titulara, pa pošto smo napravili svoju državu, to i dalje ostaje nama, dakle, tako se to nekako smatralo. Pa to je protuzakonito napravljeno, jer nije točno da nije bilo titulara vlasništva, titular vlasništva je itekako bio i postojao. A to su oni izigrali zakon i ustav i po ondašnjem republičkom zakonu Republike Hrvatske i po današnjem suverene Republike Hrvatske. Privatno vlasništvo je znači neograničeno kao u svim kapitalističkim sustavima. Ima, tako i ona imovina koja je bila društvena je bila privatna imovina naroda. Dobro. I morali su podijeliti znači vouchere, a ne podržaviti i opljačkati kompletno tu svoju imovinu. Jesu li to neki... dvije stvari, dozvolite, druge dvije stvari bi još dotaknuo. Ne, ali moramo tu ostati još malo. Jesu li neki ekonomisti možda izmanipulirali predsjednika Tuđmana koji se nije bavio ekonomijom i nije to baš ni razumio, on se bavio nekim drugim stvarima, pa su onda iza njegovih leđa u stvari radili po svom, a mimo njegovog znanja? Pa mislim, ja se slažem da on se nije razumio mnogo u ekonomiju, jer naravno da je on bio više sociolog i povjesničar nego ekonomista i da je imao savjetnike koji su ga savjetovali onako kako su ga savjetovali, tim više što se zna da su bilo je prijedloga od strane ovih nas ekonomista da se imovina podijeli svima vaučere, kao što su mnoge zemlje to učinili nakon raspada. Međutim, kod nas je prevladala ta formula da se to podijeli
državi, znači i onda je 100% to državno, da. I onda su oni rasprodavali, a rasprodavali su na taj način da je ta pretvorba i privatizacija jednostavna pljačka tih 200 bogatih obitelji, koje, što je sramotno i protuzakonito i protuustavno. Ovdje bi ja ubrojio također još i financijaciju, a to je znači financijski suverenitet, gdje su nam oduzeli sva financijska sredstva, znači raspolaganje našim financijskim sredstvima i investicije koje se ne mogu financirati putem Hrvatske narodne banke, što je protuustavno i protuzakonito. Ajde, samo za kraj još, molim vas, kako bi Franjo Tuđman danas gledao na svoje životno djelo i koliko bi bio zadovoljan, a koliko ne bi, kada bi vidio gdje smo danas? Pa ja mislim da ne bi bio uopće zadovoljan, jer s obzirom na ovu strukturu danas financijsku koju imamo, mi se nalazimo u dužničkom ropstvu i točno se zna koliko je siromaštvo, da smo mi ispod granice siromaštva, naši, da ne nabrajam, od 4 milijuna i 126 tisuća koliko nas ima, ne znam, po zadnjem popisu, da je danas otišlo preko 150, 200, a možda i 300 tisuća stanovnika, mladih ljudi, radno sposobnih ljudi u inozemstvu, i danas je u Hrvatskoj oko 3 milijuna i 750 700 tisuća stanovnika. Taj trend se nastavlja i dalje, ljudi nemaju posla. Znači, druga doktrina koju nisu spomenuli, a to je doktrina deindustrializacije, uništili su nam 90% proizvodnje i ljudi nemaju gdje raditi. U proizvodnji u Hrvatskoj radi svega 250 tisuća radnika. Taj omjer, znači ako uzmemo da je omjer radnika i umirovljenika je 1,26 naprema 0,25 radnika, to je radnici u proizvodnji, jedini stvaraju novonastalu vrijednost. Ovo ostalo su sve tercijarne djelatnosti, znači državni aparat, trgovina i tako dalje. Znači oni ne privređuju, to je samo u ekonomiji se kaže, to je preraspodjela sredstava. Prema tome, ne može 250 tisuća radnika i zaposlenih u proizvodnji uzdržavati, ajmo reći da nas je 4 milijuna stanovnika, to je neodrživo, taj odnos, da. I to sam pisao već i pred 20 godina, mora biti 1:3, 1 umirovljenik naprema 3 zaposlena, ali da, u proizvodnji, premda, ne u birokraciji, ne u uslužnim djelatnostima. Jasno, i premda nije bio ekonomist, shvatio bi da to danas sigurno nisu dobri pokazatelji. Hvala vam, gospodine Hromin Šturm, na javljanju, još nas čekaju dva, pa moramo se zgurati dobro u emisiji danas. Molim lijepo. Hvala, doviđenja. Hvala vama, doviđenja. Sjetio sam se jedne Tuđmanove izjave kad su ga pitali zašto se Hrvatska toliko zadužuje. Ruku na srce, ona se najviše zaduživala iza Tuđmana. Svaki novi premijer je obarao rekord u zaduživanju. Do iza Milanovića sad, Oreškovića neću ni brojati, on je bio onak ad hoc premijer kratko, ali Plenković još nije pokazao. Dakle, još mu nije istekao mandat, Milanović je rekorder, ali je Tuđman rekao da ova generacija zaslužuje da se zaduži na račun nadolazećih pokoljenja. Dakle, ova je generacija toliko važna i stvorila je Republiku Hrvatsku, dakle, ostvarila je stoljetni san hrvatskog naroda i zbog svojih postignuća je zaslužila da se zaduži na račun nadolazećih pokoljenja. Dakle, vaših pokoljenja. Kako to doživljavate danas? Ja prvi put čujem sad iskreno za to. Ja sam ga na svoje uši čuo kad je to rekao. Ja to nisam čuo, ali nitko nema pravo reći ti ćeš vraćati moje dugove, jer jednostavno to nije u redu. Znači, ja nemam pravo ostavljati svom djetetu ili djeci danas sutra bilo kakve dugove. Ali da trebamo vratiti dug onima koji su nam omogućili danas slobodu koju imamo, prvenstveno i kroz medije i kroz slobodu javnog nastupa, i da ja danas ovdje kažem što god ja želim, a ne za nešto mi je netko rekao da vam kažem, onda da, to je sloboda i to je cijena koju moramo plaćati. Ali dokle ćemo mi tu slobodu plaćati? Dokle? Koliko to generacija? Pa koliko još to ljudi mora otići? Da, nešto smo bitno smanjili. Danas ljudi odlaze masovno iz Hrvatske države baš radi toga, znači zato što ne žele jednostavno plaćati ono što oni ne trebaju plaćati.
I na sreću opet šalju novce u Hrvatsku, tako da... A to i je taj novac od dijaspore, ako ćemo biti iskreni. Bilo bi dobro napraviti analizu koliko u Hrvatsku bude uplaćeno novaca od naše dijaspore, znači preko Western Uniona, preko banaka i tako dalje. Koliko je to milijuna i milijuna eura? Mi smo uvijek dobro živjeli od dijaspore i u bivšem sustavu smo imali tako svoju dijasporu, samo onda su odlazili samo očevi, pa su slali svoje djeci i suprugama koje su ovdje obitelj. Čekale. Sad ode cijela obitelj, ali još uvijek tu imaju nekakvih svojih roditelja, braća, sestara kojima treba pomoći, ali to nije za vijeka, to je za neko vrijeme. Dakle, to će se prelomiti, usudio bi se reći, na mojoj generaciji. Postoje ti podaci, ja sad ne znam na pamet, ali to su prilično velike svote, tu se radi o milijardama ili milijardi kuna, tu negdje, mislim da je blizu milijarde kuna da to stiže u Hrvatsku i... To nam je zasigurno jedan dobar izvor prihoda, ali to je ono što ostvaruju naši ljudi, ali ne u Hrvatskoj, nego negdje drugdje i negdje drugdje na to plaćaju poreze. E sad, ali prvenstveno je bitno da i Hrvatska država promijeni zakone koji će omogućiti dodatnim financijskim sredstvima, to je kroz dijasporu, sigurno mi imamo članove u dijaspori koji su voljni ulagati u industriju u Hrvatskoj, u turizam. Ako može netko iz Turske, onda može definitivno ulagati i neki Hrvat, na primjer, iz Australije. Jer imamo jako veliku dijasporu u Australiji, znam da jako puno političara se redovno i kune u Australiju, pa onda omogućimo ljudima koji žele ulagati u Hrvatsku kroz zakone, kroz poticaje i tako dalje, kroz oslobađanje od komunalnih doprinosa, da i ulože svoj novac. I da u konačnici se zadrže mladi ljudi, a nadamo se da se i mogu vratiti svi oni koji su otišli iz Hrvatske. Da, Indeks je objavio jedan komentar u povodu ove 18. obljetnice od Tuđmanove smrti, da je nekako Tuđman je dijelio Bosnu, a podijelio Hrvatsku otprilike, to je poanta, to je naslov. Možda zvuči malo radikalno, ali ako ćemo se rukovoditi onime što su utvrdili recimo na Haškom sudu, to bi trebali biti nepristrani svjedoci ili onome što govore bliski Tuđmanovi suradnici i hrvatska oporba, onda... Dakako, tu još povjesničari imaju puno toga za reći i utvrditi, neosporno utvrditi činjenice, ali ta optužba da je Tuđman s Miloševićem dijelio Bosnu, to njegovo črčkanje po salveti pred onim britanskim političarem, koji je poslije bio i povjerenik za Bosnu i Hercegovinu, te karte Bosne i Hercegovine koje su u Karađorđevu pronađene, u pauzi kada su Tuđman i Milošević u četiri oka razgovarali pa izašli iz ureda, karte su bile na stole. Sve to govori da tu ima nečega. Rekli ste da je ostvario pomirbu hrvatskog naroda. Je li? Iza Tita se govorilo da je ostvario pomirbu naroda Jugoslavije. Bratstvo, jedinstvo, koliko 40-45 godina smo živjeli u iluziji da smo ostvarili bratstvo, jedinstvo. Kako je Tito umro, tad smo vidjeli šta je od tog bratstva, jedinstva ostalo. Što je ostalo od pomirbe unutar hrvatskog naroda? Uvijek trebamo gledati, s obzirom na vrijeme koje je bilo tada i što je bilo tada potrebno za učiniti. Danas počitavaju to na Indeksu. Razdijelio je Bosnu i Hercegovinu i tako dalje. Ma ne. A gdje se branila Hrvatska u konačnici? Što bi bilo da nije bilo branitelja iz HVO-a u Livnu, na Kupresu? Bili Split danas bio... Danas grad kakav je danas, ili bi i on pretrpio iznimno velike ratne štete kako je u konačnici pretrpio i Osijek. Tako da sve ovisno kako gledamo, iz kojeg konteksta, iz kojeg perioda svoga života, ali mislim da danas je najveći problem u tome što neki pokušavaju ocrniti, opet ponavljam, specijalni rat se provodi, sve hrvatske povijesne ličnosti, zahvaljujući kojima mi u konačnici danas imamo Hrvatsku državu. Ja se držim trojce, Radića, Starčevića i Tuđmana i svaka osoba, mlada, Amerikanac, Norvežanin, svi znaju svoje utemeljitelje i svi će ih vrednovati. Nas mlađe se jednostavno, nažalost, uči da mi pljujemo praktički po svemu što je Hrvatsko. Sad, što bi mi trebali? Uzdizati njemačkog predsjednika ili danas što neki rade zašto kancelarku? Zašto mislite da je to specijalni rat? Ko bi vodio takav specijalni rat? Danas se to moderno kaže hibridni rat. Odlično, da, hibridni rat. Pa, možda oni kojima nikada u interesu nije bila Hrvatska država, možda, ali možda i oni kojima nije u interesu više da ova Hrvatska država kao država opstane. I treće, po meni nimalo manje važno, su oni ljudi koji se možda žele dočepati masovnog blaga koje je ostalo iz Agrokora, u konačnici što je bilo nekad državno. Uzet ćemo samo Belje, za primjer, koje nije privatizirano za vrijeme Tuđmana, nego 2005. godine. I gdje danas se mi pitamo tko će upravljati sa 1/3 hrvatskog teritorija.
Da. I gospodin Šturm je spominjao isto geostrateške interese Slovenaca, geostrateške interese Srba, ali nitko ne spominje geostrateške interese Mađara. Da. I tu je zapravo problem, što je Tuđman imao politiku, a pitamo se danas koja je to politika. Ja se nadam da će pod ovom vladom gospodina Plenkovića nešto pozitivno izaći po pitanju međunarodne politike i geostrateških odnosa koji su neupitno vrlo važni za našu daljnju budućnost. Molim kolege u režiji da mi zovu Damira Jurića ako ne mogu dobiti Antu Prkačina, jer takav je otprilike redosljed. Već sam tražio sugovornika prije 4-5 minuta. Vrijeme nam odlazi, moramo čuti makar jednog od njih dvojce, pa kojeg god dobijete, spojite ga u studio. Damir Jurić je naš iskusni politolog, povjesničar i aktivist i nevladinih udruga i osnivač Agencije za lokalnu samoupravu Vijeća Europe ovdje još ranih 90-ih. Tako da, inače, i čovjek koji se bavi međunarodnim poduzetništvom upravo je u Rotterdamu, čini mi se, pa će nam se javiti, ali evo, ne znam zašto ga kolege ne dobivaju. Ako ne dobijemo nikoga za 5 minuta, idemo na PP i na vaše pozive. Nekada se dogodi da ne dobijemo ni one koje smo dogovorili na telefon. Nekako sam za Antu Prkačina spremio ovo pitanje pomirba unutar hrvatskog naroda, jedinstvo domovinske iseljene Hrvatske i Hrvate u BiH i Hrvatskoj, to je njegova specijalnost. Ali što vama kao mladom čovjeku znači ove podjele na partizane i ustaše, odnosno na potomke partizana i ustaša i na otvaranje, beskreno otvaranje brojnih tema vezanih uz drugi svjetski rat, ove HOS-ove ploče, rasprave oko znakovlja ustaškog pokreta, povjerenstvo za povijest koje je premijer formirao da se napokon, kojima evo treba skoro godinu dana da se dogovore oko toga što je prihvatljivo, što nije od ustaških i uopće totalitarnih simbola. Skretanje sa pravih tema, skretanje sa konkretnih stvari i onih koji nam se sada događaju. Činjenica je da su se neki rodili sa zlatnom žlicom u ustima, neki nisu. Činjenica je da, nažalost, od pamtivijeka ljudi funkcioniraju tako, ovaj je zločest, ovaj je loš. Ovome se ne sviđaš, ovome se sviđaš. Ali, o pravim temama mi sad trebamo govoriti, a to je demografska politika, što će mene potaknuti da ja imam još djece, što će potaknuti moje prijatelje da se vrate ili da ne odu iz Hrvatske, to su teme koje mene zanimaju, to su teme koje zanimaju, uvjeren sam, 99% mladih ljudi. Da, kaže gospodin Plenković na komemoraciji za Franju Tuđmana, da su zadaće u trećem desetljeću hrvatske demokracije poboljšanje standarda i kvalitete života naših ljudi, unapređivanje demokracije, međusobne tolerancije, poštivanja ljudskih i manjinskih prava, a da treba spriječiti daljnju polarizaciju u hrvatskom društvu, ići ponekad i iznad svjetonazorskih razlika, te to je već jedan napredak. Pozdravljam našega gosta kojega smo upravo dobili na telefonu. Halo, dobar dan. Dobar dan. Damire. Dakle, kako Hrvatska izgleda iz Rotterdama danas? Evo iz Esena u ovom trenutku, Esen, ali izgleda podjednako kao iz Rotterdama. Pa, ako govorimo o političkoj ostavštini Franje Tuđmana i o tom kako Hrvatska danas izgleda, ona je po ovim podacima koje smo dobili proteklih mjeseci u neovisnost ušla kao treća najrazvijenija zemlja nekadašnjeg komunističkog istoka, iza Slovenije i Češke, a ispred svih ostalih. A sada, 2017. ona je druga najnerazvijenija bivša komunistička zemlja od onih koje su ušle u Europsku uniju. Dakle, samo i Bugarska iza nas. Koliko je to, koliko je to posljedica posla Franje Tuđmana, a koliko posljedica onih iza njega? Pa mislim da je Franjo Tuđman zapravo platforma koja je iznijela takvu situaciju, jer postavlja se pitanje, dobro, a zašto je Hrvatska toliko nazadovala u odnosu na usporedive zemlje središnje i istočne Europe? Ili usporenije napredovala? Pa da, mi smo sad možda negdje na životnom standardu koji smo imali krajem 80-ih godina.
dok su neke druge zemlje taj životni standard utrostručile. Dakle, ako smo napredovali, napredovali smo stvarno puževim korakom. A to je kao u sportu, nije važno vi trčite brzo. Bitno je koliko oni drugi ostalih sedam traka u atletici trče. Ako trče brže od ostalih, to uopće nije dobro. I a koliko tome kriv rat, a koliko pogrešne politike? Rat s tim nema nikakve veze. Rat je poharao Njemačku u drugom svjetskom ratu, pa je ona ipak već nakon 5-6 godina postala privredno čudo. To je mogla i Hrvatska da je imala drugačiju politiku. Ali ona je imala politiku koja je zapravo, možemo reći, ostvarenje nacionalnog ideala. To je Tuđman zagovarao. Naime, 1990. godine, kada se postavilo pitanje, sada se društveno vlasništvo mora privatizirati, kako ćemo to učiniti? I postoje jedan očigledan način, a to je da se sva ta imovina, sve te tvornice, poduzeća ponudi na tržištu, pa tko da više novaca, taj kupuje to poduzeće. Onda je Tuđman zaključio da u tom slučaju, budući da Hrvati nemaju novaca, da će to sve pokupovati stranci. I onda je zapravo, i to možemo reći da je nacionalizam u korijenu naših problema, odlučeno da domaći ljudima, sa navodnicima ili bez navodnika, kupe ta poduzeća. Ali kako nemaju novaca, neki od nas će biti privilegirani i dobit će menadžerske kredite s kojima će ta poduzeća kupiti. Dakle, da vlasnik Agrokora ne bi bio Hans, nego Ivica, onda nikakav novac nije ušao u Hrvatsku, nego smo mi to zapravo sami platili preko banaka iz vlastitog džepa, da bi Ivica bio titular vlasništva. I sada, eto, 2,5 desetljeća kasnije imamo zapravo, žanjamo te rezultate. Dok su druge zemlje, poput recimo Mađarske ili Estonije, učinile potpuno drugo, potpuno suprotno. One su ta poduzeća prodale, ušao je neki kapital u zemlju, ali ušla je neka tehnologija i neko znanje koje stoji iza tih današnjih poduzeća. Dok mi to znanje naravno nismo mogli imati, jer domaći ljudi to nisu imali. I evo, možemo reći da je zapravo to korijen svih naših problema. I da je, dakle, tužno se dogodilo ono što je, neki kaže da je to kletva, da Bog da ti se ostvarili tvoji snovi. Njemu su se snovi ostvarili, ali ti su snovi pokazali da mi nismo ono što smo mislili da jesmo, da smo jako dobri, uspješni, poduzetni, pošteni, nego bojim se da je ovo sad zapravo prava istina o nama. Hrvatska, ovako šepava kakva jest u 2017. godini, je vjerojatno istinita Hrvatska. Da, ostvarili smo onaj cilj iz prve HDZ-ove kampanje, ostvarili smo slobodnu, neovisnu, suverenu državu. Tada se nije puno govorilo o tomu kakvim ćemo sadržajem napuniti tu državu i kako ćemo živjeti. Tada je cilj bio imati državu umjesto da to bude sredstvo do boljeg života. Ali to se tada podrazumijevalo. Međutim, evo danas kad to vidimo, ipak je prošlo od tad 27 godina. Vidimo da smo premalo pozornosti posvetili sadržaju ili i kad smo o njemu razmišljali i odlučivali da nismo donosili najbolje odluke. Koliko je sad to odgovornost prvog hrvatskog predsjednika, a koliko jednostavno onog nacionalnog vala na kojem je država nastala i kapaciteta političkih stranaka koje su vodile ovu zemlju? Pa to je odgovornost naravno svih koji su vodili zemlju od 90. do danas, svih vlada apsolutno, nekih više, nekih manje, ali i svih nas koji smo birali ta vodstva. Naime, za razliku od drugih zemalja istočnog bloka, mi nismo zapravo demontirali državu, niti državnu vlasništvo. Mi sad vidimo zapravo na primjeru Agrokora da pitanje je li to ikada bila privatna kompanija ili je to uvijek bila nominalno privatna kompanija pod državnom paskom sa specijalnim odnosima sa državom. I u tom smislu je naš sustav u Hrvatskoj gotovo isti kao što je sustav u Rusiji. I tamo je država apsolutni gospodar, a svi oni oligarci za koje se smatraju da oni kao vode i utječu na rusku politiku su zapravo bili, kako je to
Putin jasno njima pokazao, ne, zapravo samo ovlašteni neka vrsta državnih službenika ovlaštena da upravlja kompanijama kao da su njihove privatne. Što će reći? Da mi u Hrvatskoj i dalje imamo dominantnu državu, da je privatni sektor simboličan i da nisu gazde i tajkuni glavni hrvatski problem, nego ono što Rusi zovu siloviki. A to su političari zapravo, koji imaju sve instrumente državne moći na raspolaganju i koji su tu državu nabildali tako da je ona užasno jaka, velika i skupa i ona siše krv svim poreznim obveznicima, svim građanima u Hrvatskoj. A što građani o njoj misle, pokazuje zapravo napuštajući zemlju. To je neka vrst, kao što je u komunizmu postojalo, glasanje nogama. Dakle, pobjeći iz zemlje. Sad se postavlja pitanje, ok, slobodna, neovisna, čemu to uopće služi? Dakle, ta država je beskorisna. Ona je svojim građanima štetna. I moram reći sa dubokim žaljenjem da mi, iako neovisni već 27 godina, nismo uspjeli dostići standarde koje je postavila još Austro-Ugarska i Austrija prije nje. Dakle, kvaliteta državne uprave je naravno gledano u okviru epohe. Kvaliteta ove države je još uvijek bitno niža nego što je to bila kvaliteta Austro-Ugarske države. Da. Damire, mogli bismo ovako još dugo, zanimljivo mi je slušati, ali čeka me PP i želim i gledateljima ostaviti malo vremena za javljanje. Za sada hvala lijepa na uključenju i ovim razmišljanjima. Eto, sve najbolje, pozdrav. Bog. Evo, kratak, dakle PP možete već početi nazivati ako imate kakvih pitanja ili razmišljanja ili teza, pa da čujemo i vaš glas. Evo nas natrag u studio. Imamo li to poziv nekoga od vas? Halo, izvolite. Dobar dan. Dobar dan. Slušam. Pa ja gospodina Jurića slušam, pa mi znamo kako Njemačka za 5-6 godina isplivala iz svojih nedaća. Ko je nama pomogao? To je prvo pitanje. Drugo pitanje, sviđa mi se ovaj mladi gospodin, drugo pitanje je ilustracija koja nije provedena u Hrvatskoj i Sloveniji samo. Treća stvar je 500 milijardi kuna štete direktne i indirektne agresije Srbije na Hrvatsku. Sad uspoređivajte jednu Slovačku, Letoniju, Češku, Bože, Slovačku, Rumuniju, Bugarsku, to je za mene apsolutno neprirodno. Ja to nikad ne bi uspoređivao. Pretpostavljam šta bi ovdje kod njih bio rat 7-8 godina, faktički do 98. godine. Što mi je glupo uspoređivati. Ne želim rat tim državama, apsolutno, ali volio bi čuti kako bi, kad bi oni imali oko negdje 60-70 milijardi eura štete, kako, gdje bi oni bili, na kojoj bi oni onda bili pozicije što se tiče Evropske unije i njihovog bruto nacionalnog dohotka i na kojoj bi on to ljestvici bila. Tako da mi je to malo smiješno, ovaj dečko imao pravo, a što je gospodin Franjo Tunjužima ostavio, pa čujte, pa on je mrtav 18 godina. Mi smo sami sebi krivi za metar stvari. Vi, ja i šta ja znam, ova mlađa generacija ne. Mlađa generacija ne, nego ja i vi i ova starija generacija i srednja, mi smo krivi što smo otišli. S njegovog puta faktički. Vi kao novinar, ja kao dragovoljac Domovinskog rata što smo nekad otišli s njegovog puta. Da, pa, dobro, ja tu odgovornost ne prihvaćam iz jednostavnog razloga što sam imao više problema nego pomoći od sustava kao novinar. A da sustav funkcionira, onda bi reagirao na mnoge otkrivene nepravilnosti, ne samo s moje strane, nego sa strane nas novinara, a znate i sami da mnoge afere prođu
kao da nismo ništa ni napisali, onda nakon puno godina kad se nekim čudom nešto pokrene, onda se kaže da su novinari na to upozoravali još davno, ali se ništa nije dogodilo. Kako vi, gospodine Kuštro, gledate na ovo? Koliko je Franjo Tuđman zaslužen za ovo što imamo, a koliko je odgovoran za ovo što imamo? Ili, naravno, on je zaslužen i odgovoran, ali kakvi su tu omjeri? Zaslužen i odgovoran, da. Je. Ali isto smo i mi zasluženi i odgovorni. Vi stariji, kao što je gospodin rekao, za jedan dio nečega, da. Ali mi mlađi smo odgovorni za ovo sada što se događa i odgovorni smo, hoćemo li mi, za nepravilnosti koje sada doživljavamo kroz razno razne i u konačnici javne natječaje, kroz neprovođenje pravilno EU projekata, kako ćemo mi reagirati? Ne možemo Tuđmana optuživati za to. Tako je, znači kao što je gospodin rekao, 18 godina je, ali prvog hrvatskog predsjednika nema. I ono znači što je Jurić rekao, tada je postavljena platforma, na toj platformi su se razvile, dakle, know-how je uspostavljen. Nakon toga su sljedeće vlade samo to podržavale, a nijedna nije imala dovoljne snage radikalno promijeniti taj način života u Hrvatskoj koji je postavljen. Ili jednostavno nije željela. Ali je činjenica da i što se tiče i obavljanja svojih poslova, svi govore glomazni nekakav radnički aparat. Bio glomazni aparat na neki način i u onoj bivšoj državi. Znači ja njoj znam čisto kroz govorancije starih i tako dalje. Ali je bio radnički, to je činjenica. I tada je bilo onih koji su radili, koji nisu radili. I tada je bilo onih koji su zaštićeni, koji nisu zaštićeni. Da bi se mi rodili iz nekakvog, ajmo reći, tog starijeg sustava koji očito ne funkcionira, moramo svi prije svega progledati i postati slobodni, ali se i ujediniti bez obzira na stranačke pripadnosti, na vjerske, nacionalne i tako dalje interese i reći da ja želim biti poduzetnik u Hrvatskoj, ja ne želim davati 50% svoje zarade Republici Hrvatskoj. I ako dajem, davat ću, ali zašto? Da, i više, zbog čega? I više. Tako. Halo, izvolite, dobro večer. Halo. Dobro večer. Dobro večer, Teja Farkaš pri telefonu. Izvolite. Evo, sa simpatijom pozdravljam vašeg mladog gosta. Hvala Bogu da ste konačno uzeli i malo mlađe, a ne one iskusne političare koji svoje stavove nisu mijenjali dugo, dugo godina. Još jedan put čestitam. A vama, a nemojte se ljutiti, Bože, ali ću vam dati jedan savjet. Često u vašim emisijama, političkim ili nepolitičkim, vrlo često spominjete znakovlje, ovo ono, svačate o čemu hoću reći. Da, da. I ja se slažem s tim. Samo nisam nikad od vas, možda nisam baš slušala vašu emisiju, nikad nisam čula nikakvo drugo znakovlje osim ustaškog. Rekao sam i totalitaristička. Postoje i druga znakovlja, a to su i komunistička i četnička. Govorite o pločama. Mm-hmm. Nikad vas nisam čula da ste govorili o Šoškočevine, o mauzoleju u Borovom naselju, ali ne samo u Borovu, u Lici i svugdje. Pa vas lijepo molim, kad govorite, da se razumijemo, imate zapravo sasvim pravo, ali onda jednako govorite o svima, jer samo o jednom, a možda vi to, ja vas bar tako shvaćam, ne radite namjerno, nego tako, to vam prvo dođe u usta, ali postoje, kažem, i druga znakovlja koja iritiraju. Dobro. I drugi dio naroda. Primio na znanje, a sad vi primite moj odgovor. Hvala lijepo za mladog gospodina. Da. I želim vam puno uspjeha u vašem daljem radu koji moram priznat još jedan put da je što dalje sve kvalitetnije. Hvala lijepo. I doviđenja. Dakle, danas smo govorili o ustaškom i totalitarističkom znakovlju. Da. Upravo sam tako spomenuo. Šoškočaninov spomenik je na privatnom grobu, a ploče s ustaškim pozdravima su u javnom optici u Hrvatskoj. Dakle, ne možemo uspoređivati nešto što se pojavljuje javno i zašto je odgovorna država s nečim što se pojavljuje privatno i zašto praktički nije odgovorna državna vlast. I kao u unikatan slučaj. Čak sam čuo da su neki koji žestoko napadaju taj Šoškočinov spomenik rekli nemojte ga slučajno rušiti jer neću ima šta napadati. Ali, ok, ne možemo zbog jednog spomenika ili drugog takvog u Lici to držati u istu ravan sa ustaškim znakovljem koje se pojavljuje u mnogo više slučajeva i koje je pod pokroviteljstvom nekakvih javnih oblika udruživanja ili instituta, institucija itd. No dobro,
primio sam na znanje, dobronamirni savjet i razmislit ću o njemu. Izvolite, dobro večer. Dobro večer, pozdrav mladom gospodinu, vašem gostu. Meni i drago mi je, evo slušam vaše koji su se javili, drago mi da je Vinkovačka aktivna i kod vas, da vas prati. Dobro, dobro. Ali da skratim priču, ja neću se na te znakovlje, jer više mi je puna glava znakovlja. Da se vratimo na situaciju koja jeste. Da, žalosno je da nam mladi izlaze van i da jednostavno ovdje nema posla. Ja se slažem sa vašim prvim sugovornikom, gospodinom Šturmom, mislim da se tako preziva, gdje je rekao da od početka to nije krenilo kako treba. Da je u biti Franjo Tuđman bio platforma toga svega. Ja sam prije 5 godina bila na moru, susrela sam gospođu koja je iz Srbije i tako smo pričali o svemu. I u Srbiji, žalosno, i mi smo svi alergični na nju, između ostalog i ja, ali je žalosno, kad je ona meni pričala, tom, ja nisam mogla razumjeti o čem se radi, kasnije sam shvatila. Srbija je svojim građanima, za što se tiče vode, što se tiče struje, što se tiče svi ono što je srce države, one su podijelili neke kao dionice radnicima koji su radili u tome. U biti se hoću nadovezati ono na gospodina Šturma, da je trebalo što je narodno dati ono, pa neka narod sam odlučuje da li ćemo mi to dati privatnicima, pa ćemo plaćati skuplje vodu, skuplje struju, skuplje plin i sve ostalo. Evo, to sam samo htjela reći. Eto, hvala vam. Zahvaljujem na svemu. Nešto možda za komentirati? Ako ne, imam ja ovdje jedan dobar... Neka povjesničari proučavaju povijest, mi ćemo imati svoje pozitivno mišljenje i zagovornik sam pozitivnog mišljenja. Svatko ima mišljenje o nekakvim pločama, o ovome, onome, ali okrenimo se ka pozitivi, mislimo pozitivno, mislimo na ono što nam je ostavljeno. Nije sve uvijek bilo dobro, ali barem imamo Hrvatsku državu i sada više nemamo izgovora da nešto ne možemo napraviti. Zašto nismo proveli lustraciju? Odlično pitanje, a strah me da bi onda mnogi koje smo gledali u političkom životu Republike Hrvatske bili zahvaćeni tom lustracijom i upravo radi toga mislim da nije bila ta lustracija provedena. Uh-huh. Halo, izvolite, dobro večer. Ode. Možda nekoga drugoga još, ali mislim da smo već polako i pri kraju emisije. Halo? Da, vjerojatno više neće ni uključivati kolege, to je znak da moramo završavati. Ratna šteta, vidjeli smo Njemačku kako je brzo prevladala svoje ratne štete i bilježila... Još ih isplaćuje. Da, još ih isplaćuje, ali je brzo to sanirala i bilježila ekstremne postotke razvoja i povećanja svog BDP-a tada. Koliko je tu Maršalov plan utjecao, sigurno je puno. Mi nismo imali takav Maršalov plan u Hrvatskoj, ali smo spiskali poprilično novaca koje smo mogli upotrijebiti za razvoj, ali smo spiskali u potrošnju i u pogrešne politike. Kako vidite budućnost Hrvatske? Eto, ratne štete smo uglavnom sanirali. Hoćemo li ih ikada naplatiti? I to će naravno sve ovisiti o našoj diplomaciji i ukoliko se ne probudimo i ne vidimo da se ne postoji mogućnost da mi budemo morali plaćati nekome ratne štete, prvenstveno na račun ove haške presude, ja bih volio znati tko je odgovoran za sve ono što je grad Osijek preživio, Hrvatska država u konačnici, tko je rušio sve te zgrade, tko je spaljivao sve te kuće. Ti ljudi sjede danas negdje ili se šetaju slobodno, a Hrvatska država je sama sanirala svoje štete. To je hrvatski građani, ispričavam se. Nećemo više govoriti o državi. Govorimo o građanima. Građani ovu državu financiraju, građani ovu državu žive budnom. Hrvati ovu zemlju, znači, drže tu. Nažalost, mnogo tog novca je i zamračeno. Nema ga. Da. I ono što je najbitnije, Hrvatska država je obnovila više od 40.000 domova srpskih povratnika. Postoje, znači, i službeni podaci, tako da nije istina da Hrvatska država isto. Znači, hrvatski građani nisu ništa napravili na tragu pomirenja, na tragu budućnosti. I to lice ima naliče, u tim selima još uvijek nije uvela struju i vodu i kanalizaciju, tako da se ti ljudi nemaju gdje vratiti. Tako da... Pa, ali se mnogi u ta srpska sela nisu vratili upravo zato što tamo nema uvjeta za život osim krova nad glavom. Dakle, pokazali smo među narodne zajednice sliku da mi njima obnavljamo, ali nismo obnovili to što bi im trebalo. Kao što kažem, sad imamo sve elemente i više nemamo izgovore za nečinjenje. Da, čini se da smo dugo vodili paralelne politike, zato, nažalost, su Tuđmana
optuživali i u Hagu, ne govorim jesu imali pravo ili ne, ali su smatrali da je Hrvatska vodila paralelne politike, jednu za javnost, a drugu ispod žita. Sve će to povjesničari utvrditi, mi smo dali malo soli na ovo traženje istine oko Tuđmanovih zasluga i odgovornosti, a vi o tomu razmišljajte i čujemo se, odnosno gledajte nas i sutra u isto vrijeme. Filipe, hvala na sudjelovanju. Hvala vama. Doviđenja.